Dragi ljudi, različite su nam stvari na osobnom planu važne, za njih odvajamo svoje vrijeme, energiju, posvećujemo svoje živote. Međutim, na općem društvenom planu postoji li išta važnije od zalaganja za temeljna prava onih kojima je po prirodi dano da lete, hodaju po zemlji, plivaju pod vodom, a zapravo su svakodnevno i zakonski i od opće društvene klime podržano, suprotno njihovoj prirodi, bilo potlačeni, bilo zarobljavani, zlostavljani, eksploatirani, ubijani. Nije riječ o ljudima, riječ je o neljudskim životinjama, kojima nije dano da se sustavno i organizirano, kako je opisano, odnose prema drugima, ali im jednako tako nije dano da se sustavno i organizirano od svega toga brane. Što je onda potrebno da bi se to promijenilo? Potrebna je jedna druga svijest, naša svijest, vaša svijest i odluka da se u njihovo ime založimo za njihova temeljna prava na život, slobodu, poštedu od mučenja i zlostavljanja. Nisu nas trebali da im ta prava ugrozimo, ali trebaju nas da im ta prava vratimo. Pridružite nam se zato u međunarodnom prosvjedu za zatvaranje svih klaonica u subotu 27.5.2017. godine u 11 sati na trgu Kralja Tomislava u Zagrebu. Vidimo!